On je sin legende koji dostojno brani status oca na terenu. On je mlad, uspješan, spretan s loptom i strahovito visok. On je Marko Arapović. Prije nepunih godinu dana i Cibonec si završio u najvećem rivalu Vukovac Cedeviti. Pa kako je doživjeti svoj prvi transfer u karijeri? Pa puno sam bio razmišljao o tom transferu i o prelasku, gdje ću, kako ću i hoću li uopće ići. Ali nakon nekog vremena sam odlučio da je ipak ovo možda najbolja situacija za mene, zato što je klub izrazito stabilan, a i doma sam. A je li odluka bila tvoja ili obiteljska? Pa prije svega moja, ali normalno obitelj me podržala u tome i dosta smo razmišljali o tome. A kako ocjenjuješ općenito ovu Cedevitinu sezonu? Moglo biti i bolje? Pa što se mene tiče, uvijek može biti bolje. Ali eto, Zvezda je nažalost bila prejaka i do godine idemo osvojiti ABA ligu. Koliko je činjenica da ti je otac Franjo poznati košarkaš utjecalo na to da se uopće ti počneš baviti košarkom? Pa, na početku možda i nije toliko, zato što sam prvo trenirao rukovanje 5 godina i jedan dan sam odlučio i sam mu rekao, tata, vodi me na trening košarka. A je li ti to prednost ili obaveza biti bolji od oca? Pa, biti bolji od njega. Pa meni je to više kao nekakav izazov. To je tata jednom prilikom rekao da ćeš možda i biti bolji košarkaš od njega, ali da nikada nećeš osvojiti ono što je on osvojio. Je li pala neka oklada? Pa nije još oklada pala, ali svaki put kad mi to kažem, ja kažem da ima još vremena. Šta kažeš na ono očevo čuveno zakucavanje u olimpijskom finalu u Barceloni 92. na kojem je Hrvatska nakratko povela? Što se ja ovako sjećam da sam bio baš sretan, ono, pogledaj, to je tata naš, tata zakucava, sjećam se točno toga ako klinac. Ali dan danas pregledavaš tu snimku? Ma ne, baš više. Gledaj i uči. A dobro, možda imam sad već pošto što od mene nauči. Koji ti je najdraži trenutak u karijeri? Osvajanje ABA lige lani. A koji ti je najteži? Ovo ljeto kad smo izgubili polufinale u 18. Europskog prvenstva. Najdraži koš? 2-3 protiv Šalnokija ove godine u ABA ligi u zadnjih četvrtina. A ja sam mislila da je ovo sad. A ne, ovo je ovako više. Čisto da bolje izgleda. Koliko si visok? 2-8. Ja se osjećam kao patuljčica uz njega. Pa dobro, to često čujem. A daj mi reci, koje su prednosti, a koje su mane visine? Prednosti? Uvijek sve vidim. A i lakše mi. A i tebe uvijek svi vide. A dobro, vidiš, to je isto mana odmah u jednom, da. Ali uglavnom najveća mana mi je, znači, odjeću. A u školi jesi ono, sjediš u zadnjih klupu i ja prepisujem što će trebara iz prve i to? Pa uglavnom. A tko ti je najveća potpora u životu? Najveća potpora? Pa roditelji definitivno. Obitelj. Znači, to je nešto što mi iz dana u dan pomaže i koji su uvijek tu za mene, bilo dobro ili loše. I bez toga mi je bilo jako teško. Normalno, to su svi prijatelji isto koji svaki moj koš slave ko, ne znam, neki njihov uspjeh. A kritičar? Vjerojatno tata. A što bi bio da nisi košarkaš? Da nisam košarkaš. Pa, užasno me zanima medicina. Ali... Pa dobro, još stigneš. Pa još uvijek stignem, ali imam jedan problem što ne volim latinski. A se baviš još nekim sportom osim košarka? I osim PlayStationa? A dobro, ovisi. Na njemu imam sve sporta. Koji je trener najviše utjecao na tvoje igračko formiranje? Trenutni trener Repaša i Mršić. Da, oni su možda zapravo ove godine najviše mi dali, zato što sam čak ove godine najteže i najviše radio. I veselim se stvarno svakom treningu i gušti mi od takvih trenera. Svaki dan nekakvu novu informaciju dobiti. Imaš li uzorat? Ko ti se od igrača najviše sviđa na tvoje poziciji? Magic Johnson i Kobe Bryant. To su mi dva najdraži igrača. Koliko dugo se namjeravaš zadržati u Hrvatskoj prije odlaska u inozemstvo? Pa, nekakav moja vizija je zapravo neke 3 godine. Još 2 nakon ove. I za kraj, Euroliga ili NBA liga? Pa, prije svega veća želja mi je trenutno ipak NBA. Ko možda mlađi sam htio više onako Euroligu nekako, ali kako su godine dolazile, ne znam, kod mene je to valjda obrnuto, koliko sam shvatio da je zapravo NBA sam svakog igrača i to je nešto čim se definitivno želim okušati. Bio je ovo Marko Arapović, a mi se vidimo i idući tjedan sa nekim drugim gostom na nekom drugom terenu.